Dakle, da vidimo koja su glavna svojstva konzervativnih sila geometrijski, to jest kako geometrijski možemo razumjeti odnos između sile čiji rad ne ovisi o putu, dakle može se prikazati kao razlika vrijednosti potencijalnih energija u krajnjim točkama i djelovanja matematičkih operacija na takvu potencijalnu energiju koje zadovoljavaju osnovni uvjet konzervativne sile, a taj je da se takva sila može prikazati kao gradijent potencijalne energije, odnosno kao minus nabla koja djeluje na potencijalnu energiju. Vi vidite ovdje da je nabla uvijek vektor, iako to ne pišemo, da je gradijent isto tako uvijek vektor i da je funkcija na koju nabla, odnosno gradijent, djeluje skalar. Da bismo to vidjeli, mi ćemo prvo poći od dvodimenzionalnog slučaja i promotriti ovu relaciju na malo drukčiji način. To jest, dok smo ovdje imali direktno izraženo to pomoću nable, ovdje ćemo promotriti ovaj gornji dio i izderivirati ga tako da shvatimo infinitezimalni efekt sile uzduž infinitezimalnog puta na potencijalnu energiju. Mi ćemo u tu svrhu prikazati potencijalnu energiju u ovom trodimenzionalnom prostoru kao funkciju od x i y. Dakle, to će biti dvodimenzionalna ovisnost s time što ćemo vrijednosti za potencijalnu energiju prikazati na trećoj osi. Stvar možda na prvi trenutak izgleda komplicirano, ali nije. Zbog toga jer se ovaj beskonačni mali doprinos iznosu potencijalne energije može shvatiti vrlo jednostavno preko osnovne definicije brzine promjene puta u vremenu. Dakle, standardne brzine koju mi imamo svaki puta kada se gibamo kroz prostor, ubrzavamo, usporavamo i tako dalje. Dakle, vi znate da se brzina definira na ovakav način. I ako pogledamo po definiciji derivacije što to znači, to smo spominjali na početku, radius vektor ovisi o t plus dt i gledamo razliku između vrijednosti u toj točki i u vremenu t kroz dt. To ste vi naravno radili u Limes pristupu, ja to radim u nestandardnoj analizi, ali rezultat je isti. Ako vi zamislite ovdje Limes, onda ovo možemo napisati kao delta t i doći ćemo na isti rezultat. U ovom slučaju vi međutim imate dvije varijable, ne jednu, od kojih niti jedna nije vremenska. Dakle, kada mi gledamo brzinu promjene, to nije brzina promjene puta u vremenu, nego brzina promjene vrijednosti potencijalne energije u prostornim smjerovima x i y. I sada kako ćemo to vidjeti? Da ovaj ovdje oblik za skalar možemo primijeniti i tu. Vidite, ovdje imamo promjenu u dvije varijable, dok smo ovdje imali promjenu samo u jednoj. Međutim, i to možemo riješiti jednim jednostavnim trikom, tako da dodamo u koji ovisi o x i y plus dy i oduzmemo taj isti u. Dakle, plus minus, ovo je zapravo nula, zbog toga je dx po dx je 1. dy po dy je 1, dakle ova dva izraza su jednaka. I mi dolazimo na konačnu jednadžbu koja je oblik za totalni diferencijal du. Sad je pitanje koji je geometrijski smisao toga i koje je svojstvo potencijalne energije s obzirom na pomak. I to ćemo lako riješiti sljedećim razmatranjem. Naime, promatramo kako se mijenja radius vektor.
od neke točke xy do neke druge točke koja je x plus dx, odnosno y plus dy. Da bismo to vidjeli, mi deriviramo u po s, to jest promatramo omjer između ovog diferencijala i ds-a, koji je apsolutna vrijednost od pomaka. I koristimo s jedne strane ovu već dobivenu formulu, samo što smo podijelili dx sa ds-om i dy sa ds-om. A s druge strane mi vidimo da možemo to napisati na sljedeći način. I j će dati nulu, j i i će ovdje dati nulu. Dakle, parcijalna derivacija po x i y množena sa ovim izrazom je svodiva na ovaj prethodni izraz. Ovo je dakle samo drugi način pisanja tog istog. No, ovaj ovdje izraz možemo prepoznati kao derivaciju radijus vektora po njegovom vlastitom iznosu. Sad kad pređemo u 3 dimenzije, onda vidimo da ovo, s obzirom na našu definiciju od Nable u 3 dimenzije, možemo napisati na isti način, a istovremeno ćemo prepoznati taj umnožak tu i tamo kao projekciju u smjeru infinitezimalne promjene radijus vektora po definiciji skalarnog umnoška. Skalarni umnožak između Nable od u i dr po ds će biti maksimalan kada će kut među njima biti 0, a minimalan kada bude 90. Kosinus od 0 je 1, kosinus od 90 je 0. Dakle, ta projekcija će biti maksimalna kada nagla od u bude paralelna sa dr po ds, a budući da je ds po definiciji apsolutna vrijednost od dr-a, ovo je 1, i to znači da je gradijent od potencijalne energije, odnosno nagla od potencijalne energije, vektor u smjeru maksimalne promjene skalara potencijalne energije, i to iznosa koji je jednak toj maksimalnoj promjeni. S tim da je promjena uvijek prostorna, a ne vremenska. S tim ćete se u predmetima na višim godinama često susretati. Dakle, kad promatrate funkciju koja omogućuje da definirate silu na pojedine dijelove vašeg sistema, onda ćete vidjeti da je sila uvijek u smjeru maksimalne prostorne promjene te funkcije. No i sad to možemo generalizirati jer nema ništa posebno potencijalnoj energiji u ovom obliku. To je opći oblik za bilo koju konzervativnu silu i da li se odnosi na gravitaciju ili na elastičnu silu ili na posebni oblik gravitacije, to je relevantno. Sad sljedeći korak je u tome da vidimo da li možemo na sličan način kao što smo dobili gibanje opruge, dobiti gibanje čestica koje je periodično u gravitacijskom polju. Vi znate da se njihalo giba periodično, no detaljniji opis za njihalo je malo veći problem nego opruga. Dakle, mi nećemo jednostavno zaključiti da se radi o istom sustavu, nego ćemo to ispitati malo detaljnije i naći jednadžbu njihala na sličan način kao što smo našli jednadžbu gibanja opruge u prethodnim razmatranjima. Dakle, njihala. Sad moramo vidjeti prvo koje je prirode sila koja izvlači njihalo iz položaja ravnoteže i u kojem smjeru ona djeluje. Ovdje vidite da je za male kuteve ta sila praktički linearna kao i u slučaju sile kojom smo izvlačili oprugu, u smislu da je proporcionalna otklonu, no već na prvi pogled ovdje se vidi da za malo veće kuteve takav odnos linearni nije zadovoljen. Naime, mi vidimo da je sila koja djeluje na kuglicu na niti nakon otpuštanja iz položaja ravnoteže oblika mg sinus theta, to jest projekcija vektora mg, dakle vektora težine, na tangentu na kružnicu koju određuje nit s obzirom na objesište. Ovdje je naznačeno da bi u slučaju malih kuteva to mogli aproksimirati na određeni način, ali za sada ćemo se mi zadržati samo na egzaktnom putu, to znači na luku koji je dan kao umnožak između duljine niti i kuta otklona. Sad kad pogledamo harmonički oscilator koji je matematičko njihalo, onda mi vidimo da ta jednadžba nije one prirode koja je bila jednadžba opruge. Kod opruge smo imali ovakav oblik
i dobili smo period koji je iznosio m kroz k, drugi korijen, puta 2pi. Dakle, dobili smo jednu relativno jednostavnu jednadžbu koja se mogla egzaktno riješiti. Ovdje, međutim, imamo sinus kuta umjesto samog kuta i to znači da bismo mi umjesto pomaka ovdje trebali staviti sinus i ako sada probamo riješiti tu jednadžbu, onda vidimo da to neće ići tako lako. Rješenje ove naše jednadžbe daje period koji je ovog oblika. Vi ste vjerojatno upoznati sa onim gore oblikom za matematičko njihalo. Međutim, ovo je egzaktno rješenje za realno njihalo, bez obzira na to koliki je kut, ali vi vidite da što je veći kut, to ćete trebati više ovakvih članova u razvoju ovog integrala koji se ne da egzaktno riješiti. I onda standardni pristup je da mi opet radimo sa jednim modelom. Model njihala za male kuteve koje nazivamo matematičkim njihalom i takvo njihalo ima svoj konkretni matematički opis, konkretno i eksplicitno rješenje jednadžbe koja je identična po funkcionalnom obliku jednadžbi za oprugu. Zasniva se na aproksimaciji realnog njihala, ali to nije bitno zbog toga jer mi možemo raditi s tim modelom u mnogo slučajeva realističnih. Na primjer, kod onog njihala kojeg ste vidjeli u Taipei neboderu je duljina sajli na kojem je njihalo bilo obješeno toliko velika da su kutevi izuzetno mali. Dakle, to je aproksimacija koja je sasvim u redu za bilo kakav proračun u tom slučaju. No, da bismo vidjeli sa kojom preciznošću mi inače moramo raditi kada se odlučujemo primijeniti neki model i onda ga poslije eventualno korigirati, mi ćemo pogledati kako u Taylorovom razvoju red izgleda ova naša aproksimacija sinusa za male kuteve. Dakle, ovo je kompletan razvoj i sad je pitanje koliko je on točan. Za sinus i za kosinus, ako se odlučimo na prva dva člana, onda vidimo da za sinus imamo samo x, budući da je ovaj član kojeg ovdje vidite treći član, drugog nema. A za kosinus preživljavaju dva člana i zato se kosinus aproksimira sa 1 minus kut na kvadrat kroz 2. No sad ćemo sa stop animacijom vidjeti koliko dobro pojedini članovi u razvoju red aproksimiraju sinus. Što vidimo, ako uzmemo samo prva 3 člana, onda je aproksimacija loša. Ako uzmemo prvih 9 članova, onda je aproksimacija nešto bolja, ali još uvijek nije zadovoljavajuća za cijelu sinusoidu. No, ako uzmemo 19 članova, onda je, kao što vidite, razlika nerazaznatljiva. Podudarnost je jako dobra. Zašto ja inzistiram na prikazu ovakvih razvoja red? Zato jer je to standardna metoda kojom se aproksimiraju bilo kakve krivulje i funkcije koje ne možete egzaktno izračunati ili egzaktno uvesti u neku aparaturu. Evo, ovo su dva primjera iz elektrike gdje bi direktno uvođenje ovakve promjene napona bio dosta velik problem, ali to se rješava superponiranjem sinusoidalnih napona koje stvari savršeno rješavaju do ona proizvoljno točno. I sada vidimo eksperimentalno što ovakve jednadžbe znače. Dakle, t za matematičko njihalo je 2pi, drugi korijen s recipročne vrijednosti, dakle r kroz g. Ako mi usporedimo dva njihala sa odnosom duljine niti 4:1, vidimo da će to značiti T1 jednako je 2pi L kroz G. T2 će biti 2pi 4, drugi korijen 4 L kroz G. Dakle, T2 kroz T1 će biti 2 kroz 1. I to znači ako mi sada izvučemo donju kuglu iz položaja ravnoteže i stavimo gornju kuglu u ravninu njihaja donje kugle i ispustimo istovremeno, da ponovimo, onda će jedno vrijeme
upravo u ovom omjeru nit donje kugle izbjegavati gornju kuglicu, ali nakon relativno malog broja njihaja će se to gibanje poremetiti, to jest više nećemo imati ono što smo izračunali po modelu matematičkog njihala. Mi vidimo da što se tiče preciznosti izračuna otklona, to u slučajevima kada razlika između matematičkog i realnog njihala ne igra ulogu, dobivamo puno bolje rezultate, to jest ova dva njihala su sinhrona na puno dulje vrijeme. Zašto? Zato jer ovaj izračun ovisi o modeliranju realnog njihala matematičkim njihalom, a ono tamo ne. Dakle, ovdje imamo samo različite mase i mase ne ulaze niti u jedan, niti u drugi oblik perioda u ta dva pristupa. Sad se možemo pitati na koji način mi možemo simulirati kompleksnije situacije koristeći periodičke sustave. Jedan vrlo jednostavan i direktan način je kombiniranje njihanja u dva različita smjera, odnosno u dvije okomite ravnine. Vidite ovdje vrlo jednostavno Airyjevo njihalo koje znači njihanje na niti koja se može pokrenuti u dva različita okomita smjera. Ovaj lijevak je obješen na dvije točke gore, ali što se tiče njihala samog, vi možete zamisliti da je ono obješeno u ovoj točki da biste dobili onakvu formulu za period. Ovakva konstrukcija je samo zbog toga da se omogući lijevku da se giba ne samo naprijed-natrag, što mu omogućuju ove dvije točke, nego i lijevo-desno, što mu onda omogućuje ovdje spojnica. Kad ne bi bilo takve konstrukcije, naravno, onda ne bismo mogli gibati istovremeno njihalo i naprijed-natrag i lijevo-desno. Sad kad gibamo njihalo lijevo-desno, onda definiramo jednu os, a naprijed-natrag drugu os. Vi ujedno vidite da postoji fleksibilna definicija duljine njihala koji se giba lijevo-desno s obzirom na definiciju koju definira objesište za taj isti lijevak u ravnini njihaja naprijed-natrag. Sad kako izgleda rješenje za matematičko njihalo, dakle sinus odnosno kosinus u dva okomita smjera uz isto vrijeme, dakle istovremeno gibanje. Ekvivalentni su ovoj i ovoj prikaz, s tim da ovaj automatski uključuje da ćemo mi ispustiti lijevak koji sadrži pijesak iz izvučenog položaja, dakle dijagonalnog lijevog, desnog. I sad ako mi izanimiramo ovako kombinirano njihalo, mi dobijemo takozvane Lissajove krivulje koje su ovdje prikazane i koje čine smisao na sljedeći način. Uzmimo, na primjer, samo otklon po jednoj fazi. Dakle, u ovom slučaju mi mijenjamo samo fazu dy ovdje i uzimamo određeni omjer frekvencija, odnosno perioda. I sad ako je to sinus, kao ovdje, onda mi vidimo da za pi četvrtinu dobivamo upravo ovakav izraz, ovakav oblik za Lissajiovu krivulju, što znači da omjer frekvencija mora biti 2:3, a to je određeno sa duljinom niti za jedan
s obzirom na drugi okomiti smjer njihala. Ako međutim promijenimo to na pi-pol, onda ćemo dobiti ovakav oblik. Ako promijenimo frekvencije i stavimo kao što smo ovdje imali, recimo 2:1, dakle stavimo ovdje 1 umjesto 3 i sad promatrimo što ćemo dobiti, na primjer za pi-pol. Dobit ćemo ovo tu. Za pi/4 ćemo dobiti to. Naravno, ako uzmemo da je uz veliki x ujedno ova razlika ne cijelobrojna, dakle jednostavno umjesto 2 stavimo nešto što je iracionalno, drugi korijen iz 2, onda vidimo da ćemo dobiti popunjenje cijelog kvadrata sa promjenom faze i da će uz još dulje vrijeme se praktički prekriti sve točke. Drugim riječima, o početnim uvjetima ovisi kako ćemo obraditi neki problem i ovisi da li ćemo dobiti egzaktna rješenja ili nećemo, jer u ovim slučajevima kad su omjeri frekvencija bili upravo cijelobrojni višekratnici jedan druga ili racionalni brojevi, mi smo mogli dobiti točno predvidivo ponašanje nakon nekog vremena, dok kad taj uvjet nije zadovoljen, mi ćemo de facto dobiti kaos i taj kaos ćemo detaljnije onda na primjerima obraditi sljedeći put. Dženja. Ima neko